Sedmi nacionalni susret štovatelja Božjega milosrđa održan je u Nacionalnom Marijanskom svetištu u Mariji Bistrici. Središnje euharistijsko slavlje predstavio je monsignor Petar Palić, novo imenovani mostarsko-duvanjski biskup i trebinjsko-mrkanski apostolski upravitelj. Ovo svetište posebno je mjesto jer u sebi čuva sjećanja na mnoge važne susrete i hodočašća našega naroda, naglasio je na početku svoje homilije monsignor Palić. Višestruko je znakovito da se u štovanju Božjega milosrđa okupljamo oko blažene djevice Marije u njezinome svetištu. Bulu proglašenja izvanrednog jubileja milosrđa Papa Franjo je započeo riječima: Isus Krist je lice očevog milosrđa. U ovim riječima može se dobro sažeti tajna kršćanske vjere. U istom pismu Papa je blaženu djevicu Mariju nazvao majkom milosrđa, čiji je cijeli život bio načinjen prema uzoru prisutnosti utjelovljenog milosrđa. Postići Božju milosrdnu ljubav, biti dionici Božjega milosrđa, možemo jedino ako se sami preobražavamo iznutra i to milosrđe svjedočimo i iskazujemo drugima, naglasio je biskup Palić. Milosrđe je postalo živo i vidljivo u Isusu iz Nazareta, dosežući u njemu svoj vrhunac, kaže Papa Franjo. Svoj konkretni oblik milosrđe pronalazi upravo, kako smo čuli u današnjem evanđelju, u služenju, ali i u ljubavi o kojoj Isus govori, u potpunoj radosti, u žrtvi života, u konkretnom vršenju zapovjedi. Koordinacija štovatelja Božjega milosrđa u Hrvatskoj organizirala je ovaj susret koji je bio u znaku njima značajnih obljetnica, a to su 20. obljetnica proglašenja Faustine Kovalske svetom, 115. obljetnica njezina rođenja, 85. obljetnica objave molitve krunice Božjega milosrđa, 100. obljetnica rođenja svetog Ivana Pavla II., 100. obljetnica proglašenja svetom Margarete Marije Alcock, te 20. obljetnica prisutnosti družbe sestara milosrdnog Isusa u Hrvatskoj. Radujem se evo što smo unatoč svim protivštinama zapravo mogli ipak doći na ovo sveto mjesto i iskazati čast Božjemu milosrđu. Znamo da je svetište pogodio i požar, ali evo, Bogu hvala, sve se uspjelo lijepo posložiti da ipak svečanost bude evo i održana. Pridržavamo se epidemioloških mjera, to naravno svi se sigurno pitaju, ali evo, ja želim samo jedno reći i upravo smo i zato tu, molimo Božje milosrđe da bude milostivo, da nam da sve potrebne milosti, da nam da prvo one duhovne za duhovne potrebe, sva duhovna blaga koja su nam potrebna, a naravno onda će doći i zdravlje i sve ono drugo za što egzistencijalno zapravo što nam je potrebno. Želimo moliti zagovor svete Faustine i svetog Ivana Pavla II. Koji, vjerujem, su danas u ovoj situaciji prvi zagovornici. Ja osobno mogu reći svoje duhovno iskustvo, da nekako osjećam da vrijeme milosrđa uvijek bilo, ali sad je posebno za nas jako važno. Ili ćemo zazivati Božje milosrđe, ili ćemo nestati, ili ćemo biti sigurno ne Boži. Molimo i štujmo Božje milosrđe, a Isus će nam vratiti stostruko. Poruka je štovatelja Božjega milosrđa.